koliko je važno kako ćemo se Europu probuditi 10.6. Jer čini nam se da ovako izgubljenu svakodnevnici ponekad zaboravljamo da demokracija, višestranačje, zaštita ljudskih prava i ideja jednakosti nisu nama dane zauvijek, nego su teško izborene i nažalost uvijek ponovno se za te ideje moramo boriti. Teško su izborene prije 80 godina u Europi, da, kada su milioni ljudi za to dali živote. Teško su izborene i u Hrvatskoj prije 30 godina, kada su tisuće ljudi za to dali živote. I danas, kada jesmo na jednoj velikoj raskrsnici, u kojem smjeru će Europa, a onda zapravo i svijet, Europa je predvodnica nekih trendova na globalnoj razini, gdje će taj svijet ići? Moramo se podsjetiti u toga koliko smo se teško za to izborili i koliko imamo sreće danas da se za to ponovno možemo boriti tako da samo odemo na izbore. Da ponesemo kemijsku i da biramo. Ne moramo raditi neke puno teže stvari koje su radili neki ljudi prije 80 godina ili prije 30 godina. I ajmo da tako ostane. Ajmo da Europa ostane a kontinent koji živi u miru. Ajmo da Europa ostane kontinent koji živi u solidarnosti i koji počiva na ideji jednakosti i ljudi, i naroda, i država. To je smjer koji mi želimo ići. I zato sve pozivamo da zaista 9.6. napravimo taj jedan zapravo mali napor za jednu veliku stvar, a to je da odemo na 9.6.